Dragi učenici, do sada smo usvojili osobne zamjenice, to su zamjenice ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ono. Usvojili smo povratnu zamjenicu sebe i njen kraći oblik se. Usvojili smo povratno posvojnu zamjenicu svoj. Danas ćemo ponoviti pokazne zamjenice, a posvojne, upitne i neodređene zamjenice usvajat ćemo u narednim satima. Pokazne zamjenice označuju uz koju se osobu nešto ili netko nalazi. Pokazne se zamjenice slažu s imenicom u rodu, broju i padežu. Pokazne zamjenice odgovaraju na pitanja koji, kakav i kolik. U rečenici taj Grga je veliki žderonja, pokazna zamjenica je riječ taj, jer odgovara na pitanje koji Grga? Taj Grga. U rečenici ovolikog žderonju dugo nisam vidio, pokazna zamjenica je riječ ovolikog, jer odgovara na pitanje kolikog žderonju? Ovolikog žderonju. U rečenici imao je ovakve klempave uši, pokazna zamjenica je riječ ovakve, jer odgovara na pitanje kakve uši? Ovakve uši. Zamjenice koje odgovaraju na pitanje koji su ovaj, ova, ovo, taj, ta, to, onaj, ona, ono. Zamjenice koje odgovaraju na pitanje kakav su ovakav, ovakva, ovakvo, takav, takva, takvo, onakav, onakva, onakvo. A zamjenice koje odgovaraju na pitanje kolik jesu ovolik, ovolika, ovoliko, tolik, tolika, toliko, onolik, onolika, onoliko. Da ponovimo. Pokazne zamjenice izriču uz koju se osobu netko ili nešto nalazi. One se sklanjaju kao pridjevi i slažu se s imenicom u rodu, broju i padežu.